30 predivnih misli o ljubavi. Ne postoji vrijeme ili mjesto za pravu ljubav. Ona se dešava slučajno u otkucaju srca, u jednom bljeskovitom pulsirajućem momentu. Znate da je to ljubav kada sve što želite jest da ta osoba bude sretna, čak i ako vi niste dio njihove sreće. Ljubav je kao vjetar, ne možeš je vidjeti, ali je možeš osjetiti. Najveći dar ljubavi je to da sve što dotakne učini svetim. Ljubav je čin beskrajnog oprosta, nježan pogled koji prelazi u naviku. Ljubav je sila više zastrašujuća od bilo koje druge. Nevidljiva je, ne može se vidjeti ili mjeriti, ali je dovoljno snažna da vas preobrazi u trenu i ponudi vam više radosti nego što bi moglo bilo šta drugo. Čuva ljubav u svom srcu. Život bez ljubavi je poput vrta bez sunca u kojem je cvijeće mrtvo. Glad za ljubavu je mnogo teže riješiti nego glad za kruhom. Strast srca je sidro ljubavi bačeno duboko u more odanosti. Samo veliki ljudi mogu uistinu voljeti. Ljubav je čudo koje se događa svima koji istinski vole, jer odjednom spoznaju da što više ljubavi daju, to više ljubavi dobivaju. Muškarac je već napola zaljubljen u svaku ženu koja ga sluša. Volim te kao što se trebaju voljeti mračne stvari u tajnosti između sjene i duše. Radije bih proveo jedan život s tobom nego da se sam suočim sa svim dobima ovoga svijeta. Za svijet si možda jedna osoba, a za jednu osobu ti si cijeli svijet. Volim te ne samo zbog onoga što jesi, već i zbog onoga što sam ja kad sam sa tobom. Gubimo vrijeme tražeći savršenog ljubavnika umjesto da stvaramo savršenu ljubav. Bolje je voljeti i izgubiti nego nikada uopće ne voljeti. Jedina važna stvar kada budemo odlazili bit će tragovi ljubavi što ćemo ih ostaviti za sobom. Ljubav ima dvije pratilje, dobrotu i strpljivost. Ljubav, kad je iskrena i duboka, lako prašta i zaboravlja. Ako ljubav nije ludost, onda nije ni ljubav. Onaj ko voli, ne traži da vlada nad osobom koju voli, ne traži da joj bude nadmoćan, već da je obdari s moći. Riskiraj sve za ljubav ako si pravo ljudsko biće. Čovjek može davati bez voljenja, ali ne možeš voljeti bez davanja. Ljubav je sila koja mijenja i poboljšava dušu svijeta, jer kada volimo, nastojimo da postanemo bolji nego što jesmo. I ne misli da možeš usmjeriti pravac ljubavi, jer ljubav ako te smatra dostojnim, će usmjeravati tebe. Vrijeme nema dominaciju nad ljubavlju. Ljubav je jedina stvar koja prevazilazi vrijeme. Prave ljubavi nemaju kraj. Cijeni iznad svega onu ljubav koju primaš. Ona će ostati uz tebe još dugo
nakon što svo tvoje zlato i dobro, zdravlje nestanu.